Ko za 15 minuta napravi bolji most u Minecraftu pobjeđuje i osvaja vrijednu nagradu. Braćo, dobrodošli svi u novi video i ujedno u vraćanje serijala kojeg ste nenormalno dobro podržavali i istog razloga smo i odlučili da ponovo započnemo isto. Jel tako, Impe? Halo? Pa tako je, nikako drugačije. Gdje ste Šone, gdje ste ljudi, gdje ste braćo? Gdje ste ljudi? Lajkujte video, legende. Znači, ako ovaj video, pazite sad šta ću da kažem, ako ovaj video dođe do 4100 lajkova izlazi nova epizoda ko bolje napravi šta, razumiješ? Uglavnom vi predlažite dole u komentarima šta još, mislim koje još građevne možemo da radimo i da pravimo, logično, to jeste da se takmičimo, ali isto tako gledajte da to ne budu stvari koje smo već snimili, ako može, ako nije neki problem. E sad, uglavnom, mi smo ovo pojednostavili, ajde da kažemo, znači imamo tu neki jednostavan zid, pa sad ovo ovde, hoćeš da bude tvoja ili aj to nek bude moja strana. Ti budi ovamo, znači ti budi ovamo, ja ću tu, razumiješ? E, uglavnom, znači ovo je tvoja strana, ovo je moja, vrijeme nam počne i mi krenimo sa gradnjom bora. Znači pravimo mostove i to ti je to, ljudi. Lupte taj subscribe jer preko 60% vas to nije uradilo, lajkujte video, evo već piše, razumiješ? Znači Impe, pazi, ako ovaj video ne dođe do 4000 lajkova, stvarno nema nove epizode ovog čuda. Upravo tako, slušaš. Ja mislim da je pošteno, ajde reci, nadam se da je nešto kreativno. Hoću da kažem to, kad mi završimo, da vi dole u komentar ocjenjujete. Tako je, tako je. Obavezno. Od 1 do 10. Jeste. Koji bolji za mene tipa sedmicu, za Šone petu. Ili na primjer za mene desetku, za Impeta šestcu. Ja mislim da je to fair i pošteno. E sad Impe, slušaj, ti paltu u svoju Siri, znači na iPhone-u, govorio, reci o Jess Siri, kako je šta ima, jel nas poželila, pitaj. Halo. Hey Siri. Ja. Ajde, hoćemo. Havariju, jesam poželila. Impe, bala majmune, nisam mislio, bukvalno meće da je jedan. Ne mogu da ga udarim. Šta kaže? Šta nisam čuo? Koga zove, bola prekini, hoćeš policiju da nazoveš, ja budale ljudi moji. Please set a timer for a 15 minutes. To je to ljudi. To je to, Impe, drži se tamo s tvoje strane, znači odmah marš, odabi, to je tvoja strana. E sad ljudi, prvo šta trebam da napravim, ja presave nemam, znači iskreno da vam budem. I jao, ne ovo. Impe. Aha, može ovo. Dobro, samo ti razmišljaj, buraz. Ja sad prvo nešto pravim, ne znam ni ja šta pravim. Znači, trudimo se da ne gledamo jedan drugog, tako da ljudi moji da ne bude, znači napravili ste isto ovo ono. Ja otprilike mislim da ovaj most moj ni na šta neće da liči, ali dobro, pazi, imamo 15 minuta, tako da možemo laganini. Mada uvijek Impe, pazi, ako napravim ja prije, ja ću ti javiti. Znači, stvarno, ako napravim prije most, javiš ti ovo ono, znači noski riki, nije voda što je najgori, nije još voda, znači ima do vode, ne pitaj samo koliko roki, op, ljudi moji, znači ovo je priprema za vodu, iskreno, jer logično, znači ne mogu most na osnovu ničeg da pravim. Imamo mi vremena, ovo mi se sviđa više. Jest, ali opet ja iz nekog razloga, brate, žurim, gdje je spori baš one, ma uspori, bora, znači, kontam da će se negdje zeznu debelo. Ali ne vezi, znači, kontam, samo se bojim da taj most baš ni na šta ne liči, e tog me je strah, ovo ostalo, šta ne može, ne može da ne liči, jel? Nemoj dva, treć, vidćeš, čućeš. E, dobro, znači ljudi moji prvo ću da ovako ukrasimo malo sa strane. I ja isto buraz, isto, sad ja te krenuo da kažem. Znači ovo na šta liči ja ne znam, ali dobro, samo moramo ovdje malo ovo, ja sam otišao malo i van ovog čuda. Dobro, iskreno nije loše, šta? Ne možeš to. A ništa ne skiraj, tu sam i dalje sam, znači, ajde kažemo u ovom, kako bi ja to nazvao. Šta je smetat, jel? Udar ga nogom u glavu, evo vodu postavljam Impe. Dobro, voda je tu, voda je prisutna, voda je među nama, e sad šta mi treba? Znači, ajde malo da ovo ukrasimo, joj kako se Impe zove, joj ne znam kako se zove, što je najgori, a ono čudo što raste, brate moj, što bude u vodi, ovo ono, stani, jeste, bravo, ali ima i ono drugo, brate, ne veze, ljudi moji, naćemo, imamo vremena realno da istražujemo, opet kažem, vi obavezno ocijenite dole u komentarima na kraju ovog videa, znači, te naše građevine, e sad, ali može ovo, ne može ovdje, ali tipa ako bi uzeo, djeva puca, djev, šta puca, nemoj ti udarat ruku u mikrofon, međe da je jedan, aha, trapdoor se zove, dobro, trapdoor ti praviš neki, jel? Dobro, iskreno ljudi moji, ovo za sad ne izgleda loše, a ti skrenuo most, jel? Evo napokon krenuo. Dobrosti, mogu ti reći da nam je prošlo 3 minute već. Šta? A? Kao prije, brate mu. Bježi seljak, majmune jedan, majmunski, nemoj mi smetat, međede jedan, čuj, 3 minute prošlo. Hoću ovo ljudi da dodam. Vjeruj ti meni, ja još most nisam krenuo da pravim. Znači, veze ja nemam šta radim. E, sad ćemo, znači, ajmo polako ljudi. Šta mi treba? Treba mi ovo, treba mi ovo, treba mi wall, uzet ćemo ovo. Treba mi, kako se impe zove, nije drvo, mislim jeste drvo, ali slebovi, to, pa što ne govoriš majmune jedan? Pa ne znam, ne razmišljam sad o tome. Sad pazi ovo, pazi sad ove taktike, znači ljudi moji idemo ovako, udaramo, znači prvo sa strana ova čuda, onda postavimo jedno ovo tu čudo, drugo ovo tu i sa druge strane isto to i uradimo. Šta je Nina, šta je, jel de? Ma, brate, a lič će, ba, ne nešto, nemoguće, imamo 15 minuta, brate, realno gradili smo sve i svašta, znači, ono, ako ne napravimo ništa, sram nas isti bilo. Ali nisam dugo igrao Minecrafta, pa sam... Nisam nijao što je najgori, e sad, ljudi moji, realno ovu trebao ovako zapravo da napravim, da bi to izgledalo bolje. Ja ću most, mislim pravim sličan most kao što sam u džungli napravio, ali neće biti isti. Znači neće biti isti, ali na osnovu toga ajde da kažemo da pravim ovaj most. Znači ono ljudi moji, pa ćemo da vidimo da li će to da ispadne kako valja ili kako ne valja. E sad znači ide ovako braćo moja, ovdje, ovdje, ovdje možemo... Seljak meni impe smeta. Nije normalan čovjek. Ide ovdje trapdoor, znači, stan, zapravo ovdje bi trebao trapdoor, ali gledaj ću da okrenim isto ovaj trapdoor. Brate moj, ovaj seljak stvarno nije normalan, vidi ovo. Bježi majmune jedan, impe. Buraz, ovaj seljak stvarno nije normalan, ne znam šta mu je, znači ti si njeg platio da me sabotira ovdje. Jel to u redu? Ma malo, ajde. Šta ba malo, nemoj ni malo, znači ni slučajno, ovamo sam već tu radio. Uzet ću mač, znači zadavit ću ga džaba. Dobro, ovo za sad izgleda ok. Što ne znači, ovo ni našta neće zadavit. Ne vezi brate, ne vezi, ajde šuti, dobro je to. E, slušaj da ti odmah kažem, od koga je dobro je, za koga je, šta, još bolje, tako je uvijek bilo i ostalo i bit će, da, ok. Znači dobro, sad sam ovu zavrzlamicu ovdje napravio. E sad da vidimo da li sam ja ovo dobro procijenio, jel ti mene sprdaš da ja ovdje ne mogu step da postavim radi ovog. Buraz, ali mi se znači... Lažiš. Ništa mi ne govori, brate moj. E, sad treba mi jedan trapdoor i njeg ćemo ovdje na vrh da postavimo, može. Onda uzimamo... čekaj, ovdje bi možda isto tako trebao ovu taktiku da napravim. Bježi seljak, udarit ću te nogom u glavu, most nije ni gotov, ti već tu hoćeš da prelaziš preko mosta, gdje ćeš kućeš. Dobar, e sad idem ovu taktiku, znači pazite ovo ljudi moji, može ovo. Kako tebi ide brate, kako ti napreduju radovi? Skoro sam napravio. Ozbiljno, koliko imamo mi još vremena? Ja neću žuriti. Puno vremena, ima još 9 minuta. A ti skoro kao napravi, vidi, imaš pravo da ukrašavaš sa strana, znači to se isto računa, razumiješ? Ovaj prelazak, ovo ono dole vodu da napraviš te zezancije. E sad, ja sam htio nešto da, kako se bože zove ono, Impek. Mogu treći nije ovo loše. Kako se zove brate, jao, aj dobro, ne vesi, šuti, nemoj mi ništa govori brate. To sam već postavio. I evo može i ovo ljudi moji, ovo ćemo da iskoristimo. Samo sekund. Kako se zove ono što gori brate moj? Aha. Joj. Campfire. Campfire, bravo. E sad da vidimo da li mogu ovaj campfire da iskoristim. Dobro, ovo nije baš onako kako sam ja zamislio. A dobro, realno nije ni bitno koji je. Ovo ne može. Šta je reći? E, može ovako ćemo postavljati ljudi. Realno i ja sam iskreno impe, možda, ne znam dokle sam došao, ali vidjet ćemo. E sad trebao bi ljudi moji ovako da uzmijem bucket. Dobro, impe ne skiraj se, nije se ništa zapalo. Znači ništa se nije zapalo, ali tu je buraz. Hop, dobar. Čujem te, neko lišće ti postavljaš izgleda. Ma nije lišće nikad. Nije lišće. A, sam rušim travu. Čuj travu, kako bolan travu? E sad ljudi moji, uzet ćemo ovdje fence. Može fence, realno dobro se uklapa. Bomba, iskreno brate, mostić ljudi da vidimo. Dobro izgleda buraz. Dobro izgleda, e sad kako bi izgledalo sa strane ovako. Neću, ovdje ću da stavim po dugme. Znači button. Seljak, bježi molim te, jako je sličan, slušaj impe. Jako je sličan most, ono mom u džunglu. ali bolje je. Bolje, pa dobro, bolje je što se ne sjećaš, a realno nisi ništa propustio. Ajmo sad ovako da uzmemo, ljudi moji, ove zezancije. Samo sekund i da pokušam možda da pokušam ovo ovdje da postavim, joj kad bi moglo. Gdje je ovo završeno? Dobro ovo izgleda, mogu da te reći. Dobro je li izgleda? Šta bolan dobro izgleda, odlično, molim. Dobro, sad ću ja ovu tako. Ne kažem za tvoje. Dobro, pošteno brat. Pošteno, ja ću sad ovdje nešto da improvizujem impe, ovo je malo van mosta, ali je isto kao dio mosta. Opa, ajmo ovako ljudi. Ovo je topina ljudi, braćo. Jel ozbiljno? Bon, mili treba malo. Čuj, topina. Op, ovo može tu. I onda ćemo da uzmemo, evo ovo ovako da postavimo. Uuu, dobro. Realno mogao bi istu taktiku i ovdje da primijenim. Samo da vidim koja mi je, ovdje ima, znači, pa ne viri! Ne virim, postavljam pravo. Ajde, bježiva, buraz, pa dobro, nemoj da si virio, znači ni slučajno. Eto, ja virim, ko da me nešto tvoje značiš, on je onako praviš glupost nekog. Eno, sad, pa vidit ćeš ti da li je glupost, da li nije glupost. Pa sam da ti kao, to vidit ćemo na kraju čiji je bolji. Op, pardon, staklo sam slučajno srušio. Idi ovo, dobar, uuu, sviđam se. Ali realno trebao bi ljudi još ovo malo vam da pomjerim. Tako da, ajmo ovako. Da, super izgleda. E, sad idemo bone meal. Znači da imam malo bone meala. Kako dobro. Šta, dobro jel? GG. E, ajmo ovako. Braćo, iskreno, ajde, za sad ocijenite dole u komentarima. Ti se dobro sjetio tog drveta. Sapling. Ja, sad me iskopira. Neću ja to drvo, ne skiraj se. Uzet ću ja neko drugo. E, uzet ću ovu klasičnu impu. Čisto da ne bude, znači neće, znači ajmo ovako, ovo se realno uklapa, djelimično. Hop, da vidimo, ali se i uklopimo, mila ti moja majko, sakri mi po ovog čuda. Čekaj, moramo ovo srušiti ljudi moji, brzinski, ne valja. Znači postavit ćemo drvo, drvo ćemo da postavimo, evo ovdje, mada realno ovo je već sad izvan van. Ponestaje nam vremena. Koliko imamo, brat? Kako to ima s vremenom? Imamo još 5 minuta. Ozbiljno? Da, nemoj laka brat, kad prođe ljudi moji ovo vrijeme, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, a meni treba, joj, pa trebam lopata, ja sam i ja međen, mogu sam ono malo prije sa lopatom isto tako da uradim, ovo možda i nije dobra taktika, možda je bolje ovo da nešto napravim, kao na ovaj fazon, dobro. Iskreno sviđam se ljudi za sad, dosta sam stvari napravio, e sad, realno imam i ovo, šta je reći? Znači valja, jel? Ma, dobra stvar je. Ovdje, dobro. Dobro, jako je dobro, buraz. Kako se zove onaj cvijet, druže? Koji ba cvijet? A crveni. Crveni, red. Red flower. Popi. Stan da vidim, na šta ciljaš? Popi. A, ovaj obični crveni. Brate, ima i oni plavi cvjetova, to sam ja sad htio. E, treba mi ovo, ljudi moji, treba mi realno ovog. Znači, ovo isto tako malo uljepša. Realno, znači da mu taj neki čar, iskreno brate, ovaj most ovakav da sam napravio u džungli bio bi dosta bolji. Ali ne vezi, nije loše ni ovo. E sad da vidimo, znači cvijeće, evo uzet ćemo ovo i uzet ćemo ovo, čisto reda radi malo tu da se ovo ukrasi kao fazon, razumiješ? Dobro, ovdje ćemo isto, ima ona impe crveni neki cvijet isto, i to ima. Pa sad sam trekao popi. Ne, ali onaj visoki crveni cvijet, na to sam mislio. Kako se to zove? Ček, sad ću ja to naći. Može. Evo može ova ljudi moji, ima i ovog. Znači, i ovo ne mogu zapravo ovo da postavim, jel tako? Samo sekund, neće. Da, dobro. Znači, trebam, ja mislim da se ovaj cvijet zapravo postavlja na nešto drugo. Ne ide loše, iskreno, brat. Ne ide loše. Dobro. Kako tebi? Pa nije loše i ni meni, topina. E, to je bitno da se čuje, ajde da vidimo da li može ovo, može ovo, super. Znači ljudi moji malo ovog da se poreda, čisto reda radi kao neki fazon. Onda ćemo uzeti, sad ovo me interesuje da li može, ovo ako bi moglo, to je to. Mada iskreno ne može, nažalost, ali šta bi mogo da uradim, samo sekund, pa send, uzet ćemo malo ovako na nekim dijelovima kao postaviti. Mada ovo se toliko i ne primjećuje, ali ne veze. Znači evo tipa gdje je ovaj stup, da čisto se dobije ta neka tekstura. S druge strane ćemo ovdje isto. moj, pa kad... Ja nisam zaboravio igrač. Koliko imamo još vremena? Kako nismo ljudi dugo gradili, ovo super izgleda, iskreno, barem što se mene tiče. Brutalno. E, ovdje da li još šta mogu? Ne mogu ovdje ništa ljudi moji, nažalost. Ali realno to je to. Još, brate moj, 2 minute imam. 2 minute? Dobro, ajde tamo da vidim još nekih detalja ljudi moji. Ma i ja gledam, ali opet znaš šta treba obratiti pažnju da slučajno ne pretjera. Ovo sam htio. Da slučajno ne pretjera, ja ću upravo pretjerati sa ovim, ali ne veze. Šta li ćeš dodati? Dobro, možda baš i ne ide, ali evo nek bude ovaj fazon. Znači ovako je kao prvo bitno zamišljeno. To je to. I manje i više, ja mislim da je ovo u redu. Znači ljudi, ajde dajte ocjenu dole u komentarima. Ma, ajde Mars majmune jedan, nemoj me zbunjivati. Znači to je to, ja sam završio im. Jesu. Eto, ja sam završio. Evo, sam da ovo izvršimo, znači sve. To je to ljudi moji. Završili smo za 14 minuta. Ajde, prvo ja vidim tvoje. Aj. Majmune jedan. Šta je? Pa ti s mene iskopiru. Molim, čekaj da vidim. Pa vidi ovo ljudi, isti most ljudi. Pa vidi ovo. Pa impebola. Pa vidi i ovo iskopirao ljudi moji. Braćova. Pa da li si realan da si... Pa halo bol. Vidi ovo bol. Pa sve ljudi isto uradio što i ja. Pa šta smiješ kretinu jedan? Ovo je moja pobjeda ljudi. Ja nisam gledao ni jednom, a vidio sam ga upar navrata da je ovdje ko bajak drvo on sadi. Bit ćeš za ovu. Dobro, jedino šta nisi konto, nisi u Kemfer, poznaje, to me čudi. Jesu ti ružne ove ulične. Koje ulične? Pa šta si ti ovdje uradio? Ajde, ba ne prdi tu, vidi majmuna, iskopirao mene, vidio kod mene, pa ko bajak i on. Ne znam ljudi moji, evo. Halo, Impe, most nam je isti, ali nije isti. Vidi ovo materit, pa ovo nema nigdje ljudi. Pa ovo nema, ovo stvarno nema nigdje, eto vidite i sam. Šta je li moguće? Pa ti si čin, Impe, pa evo ljudi niste svjedoci braća. Slušajte, ocijenite dole u komentarima čiji je most bolji. Impe, bo, šta je ljepše? Kakav vodopadčić, nije ti ovo vodopadčić, ovo je bara, razumiješ? Ovo je ovamo, gledaj kulturica, ovdje sve lijepo ukrašeno ljudi moji. Realno ako gledamo most, ko most moj je ljepši, nisam uspio tu totalno da iskopiraš. Evo vidi brate detalja, odi vam, evo prijeđi preko mosta, vidi ovo. Vidi bol, a daj bol, šta tvoj topina vidi ovo stebove, sam stavio i to je to ljudi. Ja ne vjerujem. Braćo, nadam se iskreno da ste uživali, nemojte zaboraviti dole u komentarima da ocijenite, znači posjetite Impetov kanal. Ajde, ajde ti prvi, ajde prvi. Neću kad se rekao, ajde. 2, kopirao si, kopirao si. Aha, dobro, onda tvoje jedan. Dobro, pošteno, znači ništa ljudi, to je to, čuli ste ga, aj zdravo, boj.